Svečanom akademijom u čast Antunu Branku i Stanislavu Šimiću danas je u Grudama završena kulturna manifestacija 61. Šimićevi susreti. Ove godine novost je uvođenje nagrade za životno djelo koje je pripalo Veselku Koromanu. Antun Branko Šimić zbirku pjesama Preobraženja izdao je 1920. godine sa samo 22 godine. Skoro cijelo stoljeće nakon njegove smrti Šimićevi susreti mnogo govore o tome kakav je pisac bio. Josip Mlakić ističe kako njegova kanonizacija nije išla glatko i da je tek naknadno uvršten u kanon hrvatske književnosti. On je važan pisac kao jedna prekretnica, kao najava modernizma u hrvatskoj poeziji i zbog toga, a ne samo zbog toga je važan, važan je zapravo i zbog svoje poezije. Brojni kritičari se slažu s Mlakićem kako se Preobraženja smatraju najboljom poetskom zbirkom objavljenom u 20. stoljeću u hrvatskoj književnosti. Šimić je počeo pisati već sa 14 godina, a veseli kako su danas na Svečanu akademiju stigli brojni učenici i učenice iz osnovnih i srednjih škola kako bi im se uručile zaslužene nagrade. Mija Musa osvojila je prvo mjesto u kategoriji srednjih škola, a ističe kako je ponosa što je uopće mogla sudjelovati na Šimićevim susretima. Kad god nam profesorica pošalje, mi pišemo. Pa evo, poslala nam, ja sam odlučila napisati. Isplatilo se. Šimić je bio nekako pjesnik koji obilježe naše krajeve i bio bi red da i mi njemu odamo počast, tako da ovo je sigurno za naš kraj jedna posebna prigoda u kojoj, hvala Bogu, mogla sam sudjelovati. Nemjerljiv je značaj Antuna Branka Šimića u hrvatskoj književnosti. Praktično on je kulturni identitet Hercegovine. Ponosan na 61. izdanje Šimićevi susreta i načelnik Ljubo Grizelj. Susreti sami po sebi su prilika da se okupe i prijatelji, da se susretnu učenici s književnicima, književnici s učenicima, da na jednom mjestu imamo i likovnjake, i književnike, i glazbene umjetnike. I ako smo u tom organizacijski odbor uspjeli, meni je uistinu drago. Vinku Grubišiću dodijeljena je godišnja nagrada Društva hrvatskih književnika Herceg Bosne Antun Branko Šimić, a prijavila su se 33 autora. Akademiku Veselku Koromanu uručena je nagrada za životno djelo. Treba kazati kako su sudionici Svečane akademije položili cvijeće i pomolili se kod biste braće Šimić ispred osnovne škole u Drinovcima.